Dobar dan. Dobar dan. Hotel Sarajevo. Da, Hotel Sarajevo. Evo, Milivoj Lulek ovdje zovem iz Zagreba, iz Udruge Inkonti. Dobro. Znači, mi smo udruga inkontiniranih osoba. Dobro. Znate o čemu se radi? Znam. Dobro. Evo, znači ovako, mi bi napravili jedan team building u vašem hotelu preko vikenda, znači 3 dana, petak, subota, nedjelja. Dobro. No, međutim, u sklopu tog team buildinga mi bi htjeli koristiti bazen. Dobro. Ali normalno, zbog naših problema je nam malo pobjegne svako toliko, pa bi htjeli da taj bazen bude zatvorenog tipa samo za nas, da ne ometamo i druge goste. Trebalo bi nam malo više informacija s te strane vaše, budući da je zaista specifično i kako inače vi to koristite u drugim, jel idete tako u nekim drugim hotelima? Ali bilo je jedanput neugodnosti, ali davno prije vani, znate. Oni su imali, znači, da se reagira ta voda koja je klorirana, ako se dođe do malo do nužde nečeg, onda se označi crvena traka, znate. Jel vi imate te oznake? Pa nemamo. A jel imate vi, neke... Pelene. Molim? Pelene. Kako to je? Mislim, imamo mi i pelene. Dobra, kako inače? Pa ne, vjerovatno niste to pokretni ljudi ili kako? Da, ma ne da ma je, pa pokretni su, pa plivali bi. Jako je bitno nama iskreno da se ljudi ne bi, što vi kažete, stigmatizirali, da se to zaista ne vidi. Znači, gosti hotela prosto nemaju drugi gosti, jer će on doći, mi nikom nećemo zatvoriti bazen. Da. Da neko dođe tu, jer mi to ne radimo. I u čemu plivaju žene, kako idu kupače? Bade kostim, samo imaju ona jedno dijelo, znate da bolje... Šarcevi, tako, muški kao bokserice. Mi muški imaju bokserice, žene imaju jednodijelni. E pa to, dobro. Ništa se neće. I sam recite za kraj, koji su vam dimenzije kreveta? Pa imamo vam mi velike krevete razno. Imate standardne ove, jel da? Ma da, imamo ove za single, ali njih najmanje imamo. Velike su kreveti, udobno, ne morate se oko toga uopće. Dede, nismo udobnosti samo zbog nama, zbog ovih gumenih navlaka. Znate, mi nosimo svoje onda. To vi ponesete, da, to mi nije ni palo na pamet. Glazbeni miks.